Tribinu smo organizirali zapravo kao logičan nastavak naše kampanje Vrijedim više, koji je bio jedan prvi, rekla bih, malo širi pokret za radnička prava i odgovor mladih općenito na radnička prava u Hrvatskoj. Ja sam bio jedan od govornika na toj tribini i moja uloga je bila da predstavim preliminarne rezultate projektnog istraživanja koje BRID provodi zajedno sa Mrežom mladih Hrvatske. U tom projektu nastojimo saznati na koji su način promjene zakona o radu i općenito neke promjene u strukturi tržišta rada nakon ekonomske krize utjecale na uvjete pod kojim mladi ljudi danas rade, ali i žive. Najveći problem mladih radnika u biti su ti nesigurni uvjeti rada. To je primarno i u svakom sektoru to je izašlo na prvo mjesto kod svih s kime smo razgovarali. Jednostavno, ugovori na određeno, nesigurni ugovori o radu, znači i autorski i studentski, ne pružaju mladima mogućnost niti da imaju nikakvu sigurnost, niti da mogu planirati, a kamoli da mogu, recimo, se osamostaliti od roditelja, kupiti stan ili osnovati obitelj, što im se predbacuje da bi trebali. Ono što smo uspjeli svakako identificirati je kroz tri različita istraživanja da se mladi osjećaju vrlo nezaštićeno na tržištu rada u odnosu na ti prava koji znaju da imaju, odnosno nemaju, da jesu sami u stanju artikulirati što ne valja sa njihovim pravima i na koji način se njihova radnička prava krše. Također da nivo zadovoljstva nije artikuliran na način da je on vezan sa radničkim pravima, nego isključivo sa nekakvom vlastitom situacijom, te da je nivo zadovoljstva relativno nizak i da ovisi o tome prvenstveno o sigurnosti. To se nekako ispostavilo kao vrlo visoki faktor. Te treći zaključak je bio da su mladi relativno demotivirani, da ne vide ulogu radnog zakonodavstva, rada kao općenito područje politika u borbi za svoja prava na bolji život i da je to svakako nešto na čemu moramo zajedno raditi. Radno zakonodavstvo u Hrvatskoj ne štiti mlade radnike. Naprotiv, promjenama 2013. i 2014. radno zakonodavstvo je u stvari otvorilo prostor za procvat ovih trendova koje smo spominjali, odnosno za procvat nesigurnih oblika zapošljavanja koje pogađaju upravo mlade, a čak i one odredbe koje u Zakonu o radu postoje se vrlo lako krše jer je zakon moguće interpretirati na način koji to poslodavcima odgovara ili njegova provedba nije adekvatna te se ne prati da li se taj zakon poštuje u praksi. Zapravo dvije najpogubnije stvari po meni su zapravo možda minimalno dvije stvari. To je prvo da su mladi jednim dijelom neinformirani o svojim radničkim pravima. Dobro, to je sad onda i veći problem naše školsko obrazovni sustav, needucirano s te strane, a s druge strane i oni u svojem prirodnom nekakvom okruženju s prijateljima ne govore o tim stvarima, a s druge strane porast atipičnih oblika rada, kao što je pogotovo u turizmu. Sezonsko zapošljavanje je taj mjera stalni sezonac i sve veći udio zapošljavanja mladih studenata i srednjoškolaca. Solidarnost je ovdje zapravo mislim da najbitnija vrijednost koja bi se trebala prezentirati u tom okviru radničkih prava mladim ljudima. Jer ono što smo mogli čuti je da dosta individualno pristupamo recimo iskustveno tim temama. Znači, ako je nekome loše, individualno će otići recimo ne znam, svojem poslodavcu ili nekome koji je nadležan i pričati o tome, ali zapravo to dugoročno ne rješava kolektivan nekakav izazov. Smatram da je zapravo jako bitno outati se recimo u tom nekakvom smislu i početi se baviti time, budući da ja mislim da nam nedostaje zapravo na neki način i pismenosti u ovom području. Znači, to je nešto što je sustavno izbacivano i iz medijskog diskursa i iz obrazovnog diskursa. Ljudi naprosto sada kada se događaju te nekakve stvari zapravo ne znaju ni čitati što se događa. S druge strane, ono što smo već spomenuli na tribini, užasno je važno osvještavati mlade da imaju prava, da rad, područje rada, zapošljavanja, pa s njim vezano i zdravstva i socijalne skrbi, nisu nekakva stvar osobne sreće, niti kolektivne sreće, niti nacionalne sreće, nego su stvari ipak nekakvog političkog konsenzusa u kojem trebaju sudjelovati, koji ih treba interesirati i prava zapravo za koje se moraju boriti. Mladi zapravo jako malo znaju o svojim pravima, dok vidite znači, sustavno znači, nemaju gdje naučiti jer ne postoji nekakav recimo formalni predmet kao građanski odgoj ili nekakav drugi oblik obrazovanja o recimo tim temama.
zapravo dođe do toga da eventualno kada je mlada osoba zainteresirana za tu temu, počinje googlati, istraživati i onda se zainteresira i to je jedini izvor, recimo, nekakvih informacija i saznavanja njihovih prava. Definitivno jedna od zaključaka tribine je da je potrebno, uz promjene zakona o radu koji ipak pruža neki okvir koji može smanjiti taj trendove, potrebno je raditi na osvještavanju mladih i o njihovom obrazovanju, o tome šta su radnička prava i tome da sigurno i dobro plaćeno radno mjesto nije neka privilegija, već bi trebalo biti pravo. Isto tako, potrebno ih je raditi s njima na organiziranju kako bi ta prava mogli na kraju krajeva i ispuniti. Mladi su prvenstveno nezadovoljni uvjetima rada i visinom primanja i tom nesigurnošću koja ih tjera da potraže bolji život u nekim stabilnim uvjetima, a to znači odlazak u neke strane bolje razvijene zemlje.